Kladim se da niste znali da je Isus tvrdio da je Bog. To je prilično smiona izjava. Dakle, Isus je rekao, ako me volite, držat ćete moje zapovjedi. Break time, frajos. Ali što to zapravo znači? Vidite, Isus nije bio samo još jedan učitelj. Govorio je s autoritetom, kao Bog. Njegovi su sljedbenici to razumjeli, vidjeli su njegova čuda i čuli njegove riječi, govoreći, držite moje zapovjedi. Isus nije govorio samo o pravilima. Govorio je kao netko božanski, netko čije su riječi imale krajnju težinu. Ova izjava odjekuje zapovjedima koje je Bog dao u hebrejskim spisima. Zašto je ovo važno? Jer pokazuje da je Isus sebe vidio kao više od proroka, pozicionirao se kao božanski zakonodavac.